Nalazimo se u Opatiji, mjestu poznatom po zabavi. Subota je na večer i došli smo provjeriti kako se mladi zabavljaju ovdje u Opatiji. Evo, naišli smo na jednu skupinu mladih. Oprostite, kako se vi zabavljate ovdje? A pomalo. Za koga navijate? Za kega? Za Opatiju. Gdje idemo? Dakle, navijamo, ali gdje idemo? U Sloveniji. Dakle, igra Hrvatska i Slovenija, kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Ne znam ako ste primijetili, ali malo smo promijenili plan. Nismo više u Opatiji, nalazimo se negdje usred Slovenije i krećemo za Maribor. Navodno, Hrvatska je na prošlom svjetskom nogometnom prvenstvu bila treća u grupi. Ove godine nadamo se da će biti bolje, a imat ćemo i podršku navijača. Kako ćemo proći? Proći. Kako ćemo proći? Ja se nadam da ćemo pobiti. Prva je 100%, 7 sekundi ispred svih. Recimo sekundu i 30, evo. Slobodna procjena. Proćemo. Da se tu ne igra na golove i na lopte i to. Molim. Pa ja se nadam da ćemo i prvi. Šta mislite, kako ćemo se plasirati? Najbolje što možemo. Da se mogu pitati, za koga navijate? Za koga? Za Slovenijo. Kada cvjeta kesten, luca mi zanese. Proljeti je dan, prosuo svoj prah. Suprotno očekivanjima, došlo je do još jedne promjene plana. Naime, iz pouzdanih izvora saznali smo da smo ipak u Mariboru, ali da se ne održava nikakva nogometna utakmica, nego je na programu Skijanje, svjetski kup u Mariboru, pokal Zlatne lisice. U kojem sportu? Navodno skijanje. Koja će biti Anica? Pa mislim da idemo prva. Osim ako ne. Osim ako ne. Nalazimo se u podnožju Pohorja, gdje ćemo svi mi danas skijati, u stvari skijat će skijašice. Molim naše drage navijače da ne bacaju grude, jer postoji opasnost da onda utakmica bude prekinuta. A to bi bilo šteta. Hvala, gospod Kostelić. Ajde, čekate Vin Diesel, ajmo! 25. mjesto prvega teka, Nika Plajs, Hrvatska, 25. Mariborsko Pohorje, 26. siječnja 2003. godine. Svjetski skijaški kup slalom za žene. Po mojoj slobodnoj procjeni nekih 25 tisuća gledatelja, većinom iz Hrvatske. Janica je nakon prve vožnje druga. Ovdje je nešto manji broj navijača, ali zato idemo među prave navijače. Došlo nas je 60, ovdje cijela skupina, harmonika, truba, bubanj, sve živo. Došlo je 10 žena, prva liga. Nakon prvih 45 minuta, odnosno nakon prvog poluvremena, kako ste zadovoljni rezultatom naših? Odlično. Koji je rezultat? 2:0, Šuker i Bokšić. Šta očekujete u drugom poluvremenu? Pa da Janica da treći gol. Šta vi možete reći o cijelom ovom skandalu ovdje? Stane Mujo
i pita, kaže, koliko? 50 eura. Šta radiš za 50 eura? Kaže, sve, ajde ulazi. Voze se, oni dalje voze. Kaže, pička, pa kud me voziš? Pa kaže, idemo kod kase istovariti cigle. Ekskluzivno za skandal, jedan od vođa grupe. Ti si vođa grupe, kako se vaša grupa zove? Naša grupa, pa naravno, Čaj tu je, jebi ga, Čaj tu je apatija, to je naša grupa, ne? A ova emisija ide na više televizije u više država, šta to znači? Znači, Čaj tu je poznat je i u Sloveniji i širom svijeta. Mogu vas pitati kako vam se sviđa atmosfera? U pauzi između dvije utrke ćemo se malo odmoriti. Ste vi iz Slovenije? Ne, iz Hrvatske. Kako? Da. Dobro. Što vi predstavljate? Bodrimo sve navijačice, tako da nema problema. Odrite sve navijačice? Pa kako da ne? Mislim da je Janica u drugoj vožnji puno bolja, ona prosto leti zrakom. Ili je to možda Ivica? Za šta ste vi zaduženi ovdje? Za doping. Znači vi dajete doping takmičarkama? Ne, ja ih ispratim do doping kontrole. A ko ih kontrolira? Doktori. Odakle ste vi, za koga navijate? Ja navijam za... Nemojte vati mikrofon. Za zadnju personu, mislim, poslije Jance. Prije, ona je posljednje, ne znam, sad me zbunjuje. Odakle ste vi? Iz Banja Luke. Ima li bosanski jaša nekih poznatih? Ima, jedna je bila 132. Jebate Bog, kako nije bilo? Jučer je krenula, sutra će doći. Ja sam ovdje iz Sljemena. 2005. kad dođete na Sljemen, vi ćete šta je staza. Evo vidite vi, evo. Najbolja staza na svijetu će biti na Sljemenu. Šta kažete na inicijativu da Sljeme postane domaćinom jedne od svjetskih utrka? Apsolutno Sljeme će postati sada, ako možda niste znali, da otkrijemo jednu malu tajnu. Za Sveta tri kralja 2005. godine održat će se na Sljemenu svjetski kup. To ne znam, možda još nije trebalo ići u javnost, ali evo to je toliko već tvrdo stavljeno da 2005. godine, znači na Sveta tri kralja, održat će se svjetski kup na Sljemenu. Zdaj pa je i to Hrvaška. Zelo gremo v drugi tek, ne? Danas vidjeti sve ruke ovdje u Mariboru u zraku. Sve ruke i vi, i vi ruke. Ajmo ruke, opa! Janica! Lea, danes je tvoja priložnost, danes je tvoj dan. Lea, ne, ni zdržala pritiska. Lea, hvala za odlično predstavo. Trine Bake, četvrta u prvoj vožnji, ulazi u cilj i... Ne, tek sedma. Sedmo mesto, 1:40:59. Z nami samo še Kristel Paskal. Čudno jer je većina skijašica danas ovdje prva. In zdaj je čas seveda da pozdravimo Janico Kostelić. U Mariboru ludnica. Za razliku od prve vožnje, sad smo stigli na vrijeme, bar se nadam. Janica je na startu, da li će ona krenuti? Mislim da ipak hoće. I da, ohrabrila se, ona je krenula. Ide lijevo, desno, lijevo, desno, plavi štap,
crveni štap, plavi štap, crveni štap. Janica i dalje ide, lijevo, desno, lijevo, desno. 1 sekunda i 22 sekunde prednosti, to znači da bi ona mogla biti prva, za sada bar. Ona i dalje ide, lijevo, desno, crveno, plavo, crveno, plavo. Evo ovdje neka skupina štapova, da li je to regularno? Meni se čini da nije. Janica bravo, zdrži do konca. Ali Janica ne odustaje, Janica ide, još jedna vrata, plava, crvena, zelena i valjda je prva kad kažu. Bravo Janica! Janica je malo umorna, naravno, nakon ovako naporne utrke, ali je prva. Ali sad su mi javili da Janica nije prva još uvijek, jer je na redu Anja Persson. Anja Persson iz Švedske, koja je u prvoj utrci bila prva. Na vrhu je Anja Persson, 67 sekunde prednosti. Anja Persson, za razliku od Janice Kostelić, ide lijevo, desno ili obrnuto već kako. Stil je jako dobar. Znači i dalje plava, crvena, plava, cilj i prva. Znači koliko sam ja to skužio, ove dvije su prve. Maribor se kod kaže za rutinu proti tebi. Nikakor noćeš stati na prvoj poziciji, ampak drugo mjesto je izjemen rezultat za Janicu Kostelić, še posebej po... Dakle, Janica je ipak druga, kako saznajem. Ali bravo Janica, svejedno. Utrka je bila dobra, mislim staza se razderala, ali mislim da nije bilo nekih, mislim, bilo je i gorih staza sigurno u svjetskom kupu što je bilo ovo. Nije bilo onako kako inače zna biti u Mariboru, očekivala sam bolje, ali mislim s obzirom na vrijeme i na sve je super. Zadovoljna si drugim mjestom. Naravno. The prize will be given from Mr. Črt Mesarić, Chairman of Economic Committee. Ekskluzivno za skandal. Zanima nas kako je po vašem mišljenju bilo ponašanje navijača ovdje? Na svu sreću, ja sam se strahovito plašio šta će biti u drugoj vožnji kad bude Janica prva, a na štartu stajat će Anja Persson. Ja sam se plašio da će navijači koji su bili dosta nekorektni, posebno na žičari kad su ih grudali neprekidno i takmičarke i trenere i novinare i organizatore, da će nešto slično napraviti za Anju Persson. Jedan fotoreporter, slomeni sam objektiv, Marli Šilt, rana na licu zbog grude koje je dobila takmičarka. To ne mogu da razumijem kakva je kultura tih ljudi. Nakon napete i nada se zanimljive utrke ovdje u Mariboru, odnosno na Pohorju, jedino što nam preostaje je pozdraviti vas. Pratili smo Zlatnu lisicu, Anja Persson je bila prva, a naša Janica druga. To je ono koliko sam ja uspio skužiti.